Epizoda 27, ali nakon pola puta idemo u jednu laganu dopunu strategije. Zanima me što vi mislite o tome, ostanite do kraja ovog videa, odradit ćemo kupovinu, odradit ćemo dopunu strategije i iskreno od srca zanima me vaše mišljenje. Prošli smo prošli puta pola puta od moguće 52 epizode, evo nas već smo u 27. što znači 2700 dolara ulog ukupno unutra. Od srca vas pozivam jedan jedini like. Ako date, puno ćete mi pomoći u razvoju ovog kanala i ja vam se iskreno od srca zahvaljujem na toj podršci. Like ste opalili dolje, prokomentirat ćete naravno, a mi idemo na mjenjašnicu, Bybit, bit na mjenjašnicu, šestu po veličini u svijetu, jednu od najvećih na svijetu preko koje radimo ovu rubriku. Ako nemate nalog na Bybitu, bitu, naravno link za registraciju vam je u opisu. U opisu ovog videa i oni su sad počeli u Europi, to vjerojatno već i znate. Kliknete ovdje na finance, odete na kart i možete se zatražiti vašu debitnu buy bit karticu pošalju vam je na adresu brutalna, brut, brutalan novitet. U ovom trenutku kakvo nam je stanje 2607 dolara što znači da smo u minusu 93 dolara, to je super, volio bi da je više, znate i sami moju strategiju, volio bi kupovati na popustima, međutim nismo baš uvijek sreće da kupemo po popustima, bitno nam je da smo u strategiji, da smo tu long term, da DCA ide, tako da sada idemo prvo obaviti malo shoppinga, a onda ću vam pokazati koje to izmjene od danas, koje to izmjene od danas uvodimo. Ovako, prva kupovina, naravno, prva kupovina mora biti tata, prva kupovina mora biti Bitcoin i to će danas biti 25 dolara Bitcoin, buy Bitcoin, buy Bitcoin. Order je odmah prošao u šutu, u glavu, u glavu. Idemo mi odmah na drugu kupovinu. Druga kupovina će biti ADA, Cardano. Oj Cardano moja rano ispod 30 centi, trenutno moja procjena je da je dobra odluka, barem nije financijski savjet, nije kripto savjet ljudi, to nisam rekao na početku pa moram sad dopuniti prije nego što kupim Cardano. Ništa u ovom videu nije financijski niti kripto savjet, ja samo pokazujem svaki petak što ja kupujem, to su moja osobna vjerovanja, vi za sebe uvijek morate napraviti vaša vlastita istraživanja i donijeti vaše vlastite odlu odluke jer ja nisam financijski niti kripto savjetnik i ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski iskiniti kripto savjet. Kripto tržište je rizično, ljudi budite oprezni. ovaj. Sada smo rekli Cardano, ADA, tu ćemo danas staviti 25 dolara odmah u Cardano, baj, baj, to mi je prošlo. Idemo na moju iduću kupovinu, moja iduća kupovina biti će XLM. U XLM stavljam laganih danas 10 dolara, buy XLM, by XLM. Idemo u moju iduću kupovinu, a to će biti Ethereum. ETH Ethereum, dok ja kupujem Ethereum, nemojte zaboraviti jedan like da stavite. Samo jedan like, evo ga, 10 dolara u Ethereum, buy Ethereum, buy. Idemo dalje, idemo dalje odmah, žurimo, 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 APE, Apecoin. Ape coin, evo jedna brmbla. Dolar 85, jao, jao, kakve cijene, ali mi ćemo samo simbolično poguraćemo ćemo sa 5 laganih dolara u Ape, buy Ape, kupili smo Ape, idemo dalje, odmah idemo dalje, iduća kupovina biti će link, chain link, Laganih chain link, da vidimo, da vidimo sada šta ćemo mi sa tim linkom, šta ćemo sa linkom, idemo laganih, laganih, laganih 5 dolara staviti u link, buy link, buy. E sad ovako, sada idemo na onu dopunu strategije o kojoj smo pričali, budući da nam je ostalo 20 dolara, sad ću vam pokazati. Ne vidi se stanje od ove reklame dole, evo malo, malo, malo ću pomaknuti. Ispod HBR mi je ostalo USDT 20 dolara, evo čak se vidi. Čak se vidi 20 dolara. Uh, moja strategija je od danas, od današnjeg dana nekoliko vikenda ću 20% od ukupnog fiata koji stavim u kripto zadržati u USDT-u. Znači, danas ću zadržati 20, sljedeći petak ću zadržati 20. Onaj tamo petak ću, znači, po 20 dolara ću u USDT-u odvajati sa strane, da se osiguram u slučaju mjesec, dva dana idućih, ako se dogodi neki dodatni pad, da tu imam kapital za ući povoljnije u neke projekte, a ako se ne dogodi taj pad, onda ću to samo preusmjeriti za mene uvijek sigurnu okladu, a to je Bitcoin, to je moje vlastito mišljenje. Znači, mislim da Bitcoin po kojoj god cijeni da se kupuje long term i dugoročno se ne može faliti. Ali to je samo moje mišljenje, nemojte se hvata za to, moje mišljenje. Tako dakle, da, sljedećih nekoliko tjedana 20% svaki petak odvajam u USD držim sa strane, kroz par tjedana, ako uleti neka dobra prilika, ako neke tržište ode dolje, da onda mogu povoljnije, povoljnije uzeti, a 80% budžeta i dalje stavljam konstantno unutra. Što vi mislite o tome? Molim vas od srca, prije nego što mi napišete u komentar, što vi mislite o tome, dajte jedan like i nemojte propustiti ostala videa na kanalu, svakako pogledajte, bacite oko i mi se vidimo uskoro, ljudi, već u idućem videu.